Preko 160 milijardi eura. Toliki je ukupni prihod firmi u Hrvatskoj 2023. godini. U ovom videu ćete vidjeti u kojim djelatnostima se vrti najviše novca i najviše zarađuje, te koje firme su završile kao najbolje u prošloj godini. Pogledajte cijeli video da saznate neke iznenađujuće podatke koji su mene malo zatekli. Počnemo s onom velikom brojkom. Ukupni prihod svih firmi u Hrvatskoj u 2023. godini je iznosio 161 milijardu eura. I da naglasim, ovdje govorimo o prihodu, a ne o zaradi firmi. Do zarada ćemo doći malo kasnije u videu. Od te 161 milijarde eura, najveći prihod je ostvaren u kategoriji trgovine na veliko i malo. Firme iz te kategorije su prihodile 51 milijardu eura ili skoro 1/3 od ukupnog prihoda. U ovoj kategoriji su uključeni zapravo svi trgovci, bilo da je riječ o veleprodaji ili maloprodaji. Druga kategorija po prihodima je prerađivačka industrija sa skoro 36 milijardi eura prihoda. Malo sam dublje ušao u analitiku te kategorije i ukratko šarolika je. U toj kategoriji je uključena proizvodnja svega. Od prehrambenih proizvoda, kemikalija, metalnih konstrukcija, doslovno sve. Najveći dio tih prihoda je ostvaren u prehrambenoj industriji, čak preko 7 milijardi eura. Ali najviše me iznenadilo da su proizvođači metalnih proizvoda uprihodili preko 4 milijarde eura. Puno više od proizvođača farmaceutskih proizvoda koji su imali svega oko 1,3 milijarde prihoda. Recimo, znam odmah iz glave nabrojati par farmaceutskih kompanija u Hrvatskoj, a ove sa proizvodnjom metalnih proizvoda sam morao googlati. To je odličan dokaz da biznis ne mora biti poznat da bi bio dobar. Napišite u komentare znate li vi možda iz glave nabrojati par firmi iz te gospodarske grane. Treća kategorija je opskrba energentima sa oko 15,5 milijardi eura prihoda i tek na 4. mjestu su građevinari koji su prošle godine uprihodili oko 13,5 milijardi eura. Ok, to su prihodi, ali koje su najprofitabilnije gospodarske grane u Hrvatskoj? Ukupna dobit prije oporezivanja svih firmi je nešto veća od 10,6 milijardi eura, što znači da je prosječna profitna marža u Hrvatskoj oko 6,5%. Ako gledamo po profitu, najveći od 2,6 milijarde eura su imale firme koje se bave trgovinom, a blizu su poduzeća iz kategorije prerađivačke industrije sa 2,3 milijarde eura dobiti. Naravno, logično da firme koje imaju najveće prihode najviše i zarade, ali to nije uvijek tako. Te kako ovisi o vrsti posla i koliku dodanu vrijednost poduzeće može dati nekom proizvodu. Zato ćemo sada pogledati koje gospodarske grane u Hrvatskoj rade s najvećim maržama. Ovaj pokazatelj je omjer dobiti i ukupnih prihoda i govori koliko firmi ostaje od svakih 100 eura koje uprihodi. I ovo će vas možda isto iznenaditi. Prema podacima, najprofitabilnija djelatnost je umjetnost, zabava i rekreacija. U toj djelatnosti je ostvareno oko 1,5 milijardu eura prihoda, a ostvareni profit je 300 milijuna eura, dakle rade sa maržom od oko 20%. Sljedeća kategorija su stručne, znanstvene, tehničke djelatnosti, gdje ukupni prihod bio skoro 7 milijardi eura, a ostvareni profit je preko milijardu, što znači da marža preko 15%. Od onih nekoliko najvećih kategorija, najslabije radi opskrba sa energentima sa maržom od svega 2,8%. To je prije svega utjecaj ograničavanja cijene energenata koje je smanjilo zarade koje te kompanije mogu ostvariti. Najprofitabilnija od tih velikih gospodarskih grana je građevinarstvo gdje profitna marža iznosi 7,5%. Što možemo zaključiti iz ovih brojki? Ako planirate pokrenuti vlastiti biznis, isplativije vam je biti umjetnik nego se baviti trgovinom energentima. Naravno, osim ako ne naletite na akcijsku cijenu plina od 1 centa. Nažalost, malo je vjerojatno da će se meni baš nešto tako dogoditi, ali zato mi vi možete pomoći. Kliknite like, pretplatite se na kanal i podijelite ga s prijateljima. I za kraj idemo pogledati koje su to pojedinačne firme ostvarile najveće prihode i najveću dobit prije oporezivanja. Top 10 firmi po prihodima u prošloj godini su imale ukupno preko 20 milijardi eura prihoda ili nešto više od 12% ukupnog prihoda svih firmi u Hrvatskoj. Osobno mi djeluje malo previše koncentrirano, to jest da preveliki dio ovisi o malom broju firmi. Možete isto primijetiti da su 4 od 5 tih kompanija iz energetike koje nije najveći sektor, dok je u top 10 sektor trgovine dosta slabije zastupljen. Razlog je zato što je među trgovcima puno veća konkurencija i ukupni prihod se dijeli na veći broj firmi. Još jedna zanimljivost je velika razlika između 3. i 4. poduzeća, jer recimo prvo plinarsko društvo ima skoro dvostruko veći prihod od sljedećeg Konzuma. A kako to izgleda ako gledamo profite firmi, to jest dobit prije oporezivanja? Razlike između ovog i prošlog popisa su velike.
Recimo, samo 3 firme koje su u vrhu po prihodima su u vrhu i po dobiti. INA sa daleko najvećim profitom, te HEP Elektra i Lidl. Zanimljivo, na ovom popisu isto postoji velika razlika, ovaj puta između prvog i drugog poduzeća, gdje već spomenuta INA ima 111 milijuna eura veću ostvarenu dobit od drugog HT-a. Također, popis otkriva da u cijeloj Hrvatskoj ima samo 5 firmi koje su zaradile preko 100 milijuna eura prošle godine. Pliva je bila blizu, ali više se reće iduće godine. Je li vas ovaj popis iznenadio? Jeste li očekivali neke druge djelatnosti ili firme u vrhu? Recimo, zanimljivo je da sektor koji obuhvaća turizam, kao niti jedna turistička firma, nije ušla na popis, a stalno slušamo da Hrvatska previše ovisi o turizmu. To je zato što turizam nije samo naplaćivanje smještaja, nego ti turisti u Hrvatskoj nešto kupe, natoče gorivo, pojedu u restoranu i njihova potrošnja se zapravo održava na gotovo sve sektore. Hvala vam što ste pogledali video do kraja. Preporučam vam da pogledate i ovaj, da saznate kako sa jednom malom odlukom možete značajno poboljšati svoju mirovinu. I naravno, kliknite like, pretplatite se na kanal i stisnite zvono da ne propustite buduće videe. Vidimo se ubrzo.